U nizu žučnih rasprava o rodu i spolu, evo jedne plesne predstave u kojoj jedno i drugo postaje nebitno, jer riječ je o simbiozi tijela u kojoj dvoje postaju jedno. Možda na izgled zamršeno, ali za publiku u Zagrebačkom plesnom centru nadasve zanimljivo. Bez obzira na dob, spol ili političko opredjeljenje, Other plesnim jezikom istražuje dva tijela, ovisna jedno o drugome. To je zapravo solo, ali za dvoje ljudi. Oduvijek sam htio napraviti solo za dva ovisna tijela. Oni su prilično jednaki. I istražujemo koliko smo bliski danas jedni drugima i što bi se dogodilo da nas netko sveže. Kako bismo se međusobno dogovorili uopće o kretanju kroz prostoriju, a kamoli kroz život. Premijerne 30-minutne izvedbe publika je tako mogla vidjeti dva puta, u različitim postavima. Kola Aliko i Petra Valentić te Andreja Jandrić i Sintija Kučić. Moj duet je sa kolegicom, znači sa plesačicom, oni su muško i žensko, jednostavno spoji ta dva tijela da funkcioniraju isto u jednom i u drugom, a opet skroz različito je bilo zanimljivo i izazovno. S obzirom da smo tako dosta na neki način zalijepljeni jedno na drugo, zapravo smo kroz ovaj cijeli proces na neki način naučili kao da ponovo učimo kako hodati, kako disati, jer je konstantno druga osoba na tebi. Tako Other brisanjem nevidljivih barijera stvara vidljiva dva tijela, ali spojena zajedničkim plesnim jezikom.